Sljedećih par minuta govorit ćemo o našem globalnom selu. To je ipak vrlo jedna popularna riječ u posljednje vrijeme, a i stvarno je svijet postao globalno selo, sve nam je nekako na dohvat ruke. I spojit ćemo Zagreb, Ameriku i selo Kimba Yasimba u Tanzaniji. I to sve jednom knjigom? Da. Zanimljivo. Hajmo vidjeti. Dobrotvornom se radu može posvetiti na bezbroj načina. Tako i profesorica Američke međunarodne škole u Zagrebu, Erika Šaravanja, nakon seminara u Beču odlučila svoje učenike uključiti u globalni projekt pod nazivom In Our Global Village. 2004. jedna organizacija je posjetila Tanzaniju u selu Kambi Yasimba. U Kambi Yasimba ima oko 5000 stanovnika. I ta organizacija What Kids Can Do je pronašla da u njihovoj srednjoj školi nema niti jedne knjige. I onda su oni njima dali digitalne fotoaparate i poslali ih u selo da snime što je njima važno. Oni su snimili i napisali su sami svoju knjigu. No ta su djeca mislila da njihovo selo, njihove priče, problemi, knjiga neće nikoga zanimati. Onda je to nju potaklo da potakne druge škole, da svak svoju knjigu napiše o svojem gradu, o svojem selu, svojoj okolini. I tako do danas ima oko 50-ak tih knjiga. U okviru nastave o društveno korisnom učenju, service learningu, profesorica Šaravanja i profesorica Andreja Katić prošle su godine s djecom 5. i 6. razreda u Američkoj međunarodnoj školi započele rad na knjizi o Zagrebu. Učiti jednoj kulturi bilo je jako teško, razne aspekte približiti djeci možda je bilo malo apstraktno i trebalo im je neko iskustveno učenje. I upravo u tom projektu smo našli sve zapravo što sam tražila, da oni to žive kulturu, ne samo da uče o njoj, nego da zapravo znaju gdje se nalaze. Iako su zbog nedostatka literature na engleskom jeziku imali malo problema, nakon teorijskog učenja u Zagrebu, njegovu nastanku važnim događajima, ličnostima, krenuli su iskustveno. Prošli smo kroz muzeje grada Zagreba, hodali smo kroz Zagreb, zatim smo išli u jednu osnovnu školu da bi vidjeli kako izgleda svakodnevni dan hrvatskog učenika. Onda smo sve to sabrali i krenuli na rađenje ove knjige, koja je opet posebno iskustvo gdje su ne samo učenici učili, nego smo i mi učili. Dakle, naši učenici se možda pomalo osjećaju izolirano u ovoj kulturi, onda smo htjeli tu kulturu približiti njima. 12-godišnjoj Petri iz Zagreba svidjela se ideja da rade na knjizi, da imaju svoju knjigu o Zagrebu. Ja i moja prijateljica Natalija, mi smo pričale o našoj školi i kako je drugačije od hrvatske škole. I onda smo je posjetili, išli smo do hrvatske škole i tamo smo proveli jedan dan da bi vidjeli šta oni rade drugačije i kako oni provedu dan. Mislim da je jako drugačija, jer ima puno drugačijih ljudi, jer je ovo internacionalna škola. 13-godišnja Tamara rođena je u Moskvi. Ovo joj je treća godina u Zagrebu i Hrvatskoj. Kaže da je ovim projektom puno naučila. Field trips, like for one day. Jednodnevni izleti, poput odlazaka u muzeje, umjetničke galerije. Išli smo kao da idemo u grad. Jednostavno volim naučiti nešto novo, primjerice o Zagrebu. To je grad u kojem živim i mislila sam da će biti zabavno i zanimljivo pisati knjigu. Ovo je moja prva knjiga. Zaista bih voljela da ljudi drugih zemalja također pročitaju ovu knjigu i nauče nešto o Zagrebu i njegovim ljudima. Njezin školski kolega, Amerikanac Nathan Hans, rođen u Missouri u Montani, u Hrvatsku je došao s 10 godina. Kaže da je promjena bila velika, ali poslije mu se svidjelo. Radio sam s Matthewom. Proučavali smo crtić o znanstveniku Baltazaru. Svidjela mi se ideja. Nadam se da će ljudi u drugim zemljama nastaviti lanac i shvatiti kakav je Zagreb. Svidio mi se odlazak u botanički vrt i pisanje pjesama o Zagrebu. Bilo je jako lijepo. Svatko od nas je napisao svoju pjesmu. Moja je također u knjizi. Knjigu će dobiti svaka nova obitelj koja se doseli u Zagreb. Tako će već na početku znati nešto više o svojoj novoj okolini. A otputovat će i u Tanzaniju, selo Kimba Yasimba.